Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Na početku donosimo važnije teme vijesti. Zračna luka Split ove godine sve bliže brojci od 3 milijuna putnika. U Splitsko-dalmatinskoj županiji svečano potpisani ugovori iz Interreg programa Hrvatska BiH Crna Gora 2014. do 2020. Raste broj oboljelih od melanoma, zaštitite kožu od izlaganja suncu. U Galeriji umjetnina u Splitu predstavljena knjiga Zoraide Demori Staničić, javni kultovi ikona u Dalmaciji. Zračna luka u Resniku pamtit će 2016. godinu kao najuspješniju godinu u svojoj povijesti. Po prvi put u prošloj godini zračna luka je primila 2 milijuntog putnika, a ova godina bit će još uspješnija. Očekuju da će ove godine premašiti brojku od 2,5 milijuna putnika. Zračna luka Split po prvi put u svojoj 50 godina dugoj povijesti ostvarila je 2 milijuna putnika u jednoj godini, a prošle godine rekord je ostvaren u prvih 8 mjeseci. Milijun putnika ostvareno je još u lipnju, a tijekom srpnja i kolovoza stiglo je još toliko putnika, što je do sad nezabilježen rekord. Zadnjih 5 godina imamo dvoznamenkasti rast, u 2016. smo imali rast 17%, trendovi su takovi i ove godine. Mi smo, evo, primjerice, četvrti mjesec, dakle predsezona, smo imali rast od 60%. Nastavlja se dobar trend, gotovo 30% rasta i u petom mjesecu. Dakle, za očekivati je jednu dobru turističku godinu. Ukupno, na razini godine ćemo imati preko 2,5 miliona putnika. Prema dosadašnjim najavama zračnih prijevoznika, trend rasta prometa putnika i zrakoplova nastavit će se i dalje. 2 milijunti putniku u zračnu luku Resniku stigao je prošlog ljeta krajem srpnja, a ove godine bi mogao stići još ranije. Ako gledamo po državama, to je u prvom redu Njemačka, koja je to naša cjelogodišnja povezanost jako dobra. Međutim, interesantno je tijekom ljeta naša najkvalitetnija, najbolja destinacija je London. Dakle, imamo po nekih dana 15-16 letova za London i to je jako dobro popunjenih. Sad su već krenili letovi, kažem, početkom 4. mjeseca, tako da vezani smo jako dobro sa svim zemljama sjeverne Europe, Švedska, Norveška, Finska. Dakle, to je, a tradicionalno isto tako za ove zemlje Francuske, sad je novina je i Španjolska. Dakle, rekao bi da smo jako dobro povezani sa zapadnom Europom. Broj letova bit će povećan i ove godine zbog još većeg interesa putnika. Osim toga, bilježi se sve veći broj putnika iz skandinavskih zemalja. To zahtjeva i proširenje kapaciteta zračne luke, stoga su već krenuli radovi. Ne širimo, eto, samo zato da širimo, nego jednostavno potrebe su prometa takove. Svako ko je prošao zračnom lukom tijekom ljeta, posebno primjerice danima vikenda, subotama kad pređe preko 20.000 putnika u jednom danu, zna da je to jednostavno nužno i potrebno i mi smo, evo, nakon završenih svih potrebnih postupaka, pripreme dokumentacije, sad trenutno u samoj gradnji, očekujemo već, dakle, u tijeku ove 2 godine da bi novi kapaciteti već bili dostupni. Kompletna investicija, uključujući rekonstrukciju ove naše postojeće zgrade u kojoj obavljamo promet, će biti gotova za sezonu 2019. godine. Novi kapaciteti u zračnoj luci Split podrazumijevaju da će aerodrom na Resniku dobiti jedan potpuno novi terminal. Ova, mi to zovemo dogradnja putničkog terminala, ali on ima sve elemente, dakle, putničkog terminala od opreme za prihvat i otpremu putnika, za transport prtljage, novi izlazi, takozvani gateovi. Dakle, on ima novi komercijalni sadržaj, uključujući ugostiteljske sadržaje, dakle, prodajne sadržaje. Dakle, on ima sve elemente kao da se radi novi terminal, iako, kažem, mi ćemo u potpunosti iskoristiti kapacitete postojećeg do maksimuma. Dodajmo podatak kako je u zračnoj luci Splitu zadnjih 5 godina broj putnika porastao za 1 milijun. Stoga bi na kraju ove godine zračna luka Split trebala debelo premašiti brojku od 2,5 i približiti se sjajnoj brojci od 3 milijuna putnika.
U dvorani Splitsko-dalmatinske županije svečano su potpisani ugovori iz Interreg programa Hrvatska BiH Crna Gora 2014. do 2020. u prisutnosti zamjenika župana Ante Šošića i državne tajnice Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nikoline Klajić. Vrijednost potpisanih ugovora iz Interreg programa Hrvatska BiH Crna Gora 2014. do 2020. je 3 milijuna eura. Radi se o tri projekta: prekogranična suradnja s BiH, dijagnostika spavanja i povezivanje regija po kulturnoj baštini. Ovaj projekt je u suradnji Medicinskog fakulteta u Splitu, Medicinskog fakulteta u Mostaru i Sveučilišne bolnice u Mostaru. Dakle, projekt u kojem želimo ovaj naša znanja iz medicine spavanja, gdje smo pored Zagreba zapravo jedini centar u Hrvatskoj koji to radi, međunarodno prepoznat u Europi, pokušavamo ta naša znanja preseliti u Mostar. U Mostaru smo započeli sa osnivanjem centra za medicinu spavanja i želimo sve dijagnostičke i terapijske sposobnosti i mogućnosti naše prebaciti u Mostar za potrebe stanovništva regije u tri županije Hercegovačke. S Agencijom za regionalni razvoj javna ustanova RERA potpisala je ugovor za projekt RITUR. Riječ je o valorizaciji prirodne i kulturne baštine koja se nalazi u povijesnim gradovima i to na slivu krških rijeka. Dakle, imamo povijesni grad Solin sa Jadrom, imamo povijesni grad Mostar sa starim Herceg gradom i Bunom rijekom i imamo Podgoricu sa starom rijekom Kraškom Moračom i sa starim gradom koji datira iz rimskog perioda. Dakle, cilj nam je podignuti vrijednost turističke ponude, dakle, ojačavamo još turističke kapacitete Splitsko-dalmatinske županije i mi očekivamo 200.000 novih posjeta u ova tri grada u periodu od 20. do 23. godine. To su oni konkretni mjerljivi rezultati. Sva tri grada ćemo napraviti multimedijalne turističke infotočke, napravit ćemo strategije razvoja ovog turističkog brand područja za sva tri grada. Potpisivanjem ugovora iz područja prekogranične suradnje jačaju se aktivnosti gradova i županija koje se nalaze u pograničnim područjima. Ugovori su potpisani iz područja zdravstvene zaštite, kulture i turizma. U ovoj perspektivi je znatno puno više novaca dostupno iz prekogranične suradnje nego što je do sad bilo, gotovo 56, više od 56 miliona eura. Mogu vam reći da u programskoj perspektivi 2007-2013 Splitsko-dalmatinska županija dobila ukupno 44 projekta, odnosno 44 projekta su prošla i ti projekti su bili vrijedni oko 15 miliona eura. Zamjenik župana Ante Šošić ističe kako je potpisivanjem ugovora Splitsko-dalmatinska županija dobila puno. Dobivamo naravno povećanu alokaciju europskih sredstava, dobivamo konkretne stvari. Ovakve vrste stvari smo radili recimo u heritage-u, znači u kulturnom blagu, dobivaju se nove destinacijske mogućnosti, dobivaju se razni i financijski aspekt, naravno prihode u proračun, aktiviranje svih drugih resursa i to je to. Tako je potpisivanjem ovakvih ugovora iz područja zdravstvene zaštite moguće ojačati primjerice hitnu pomoć. Samo je mašta granica ako znate svoje potrebe i želje uskladiti s potrebama Europske unije. Broj oboljelih od melanoma zloćudnog raka kože stalno raste. To je najčešća bolest kože koja može dovesti do smrti. Više od 90% slučajeva raka pojavljuje se upravo na površinama kože koje su redovito izložene suncu, odnosno ultraljubičastom zračenju. Zato je važno zaštititi se na vrijeme od jakog sunca jer koža sve pamti. Melanom je maligni tumor pigmentiranih stanica kože. Jedan je od tumora s najvećom ekspanzijom u posljednje vrijeme. Ukoliko se zanemari našom nebrigom i neprepoznavanjem, jako je opasan. Podaci kažu da je porast melanoma ne samo u Hrvatskoj, nego na čitavom svijetu jako visok, otprilike 300 u jednom desetljeću, 300%. Najveći broj melanoma se zapaža u Sjevernoj Europi, što je razumljivo s obzirom da su to osobe koje su jako svjetle puti i koje su izlaze, ako izađu na sunce, onda je to recimo 2-3 puta godišnje, odlaze vjerojatno Španija, Portugal ili južni krajevi i u kratkom vremenskom razdoblju prime veliku količinu ultravioletnog svjetla.
Upravo te nagle velike količine ultravioletnog svjetla su te koje kumuju i dosta su važne za nastanak melanoma, koji relativno brzo metastazira u limfne čvorove putem krvi ili putem limfnih žila. Važno ga je prepoznati u što ranijoj fazi i razlikovati ga od normalnog madeža. Madež je dobročudna promjena koja je nastala mutacijom određenih molekula unutar stanice koja proizvodi pigment. I buduće dobročudna promjena, ona se u jednom momentu zaustavlja rasti. Dakle, uvijek su madeži negdje do pola centimetra veličine otprilike. Međutim, kada madež ili neka promjena stalno raste, dakle kada imamo stalno povećanje njenog promjera, kad je nepravilne pigmentacije, kad je neravnomjerno pigmentirana, kad su neoštri rubovi, odnosno rubovi izgledaju kao nekakva silueta tratinčice, onda mora pobuditi sumnju ne radi li se o promjeni u smislu malignog melanoma. Otprilike 20% melanoma nastaje od madeža, a 80% početka melanoma su pravi melanomi. Svaka pigmentirana promjena na koži zaslužuje pažnju ukoliko se javlja kod osoba starijih od 35 i 40 godina. To je razdoblje kada se već počinju javljati određene degenerativne promjene. Danas su pošast isto tako nekontrolirana upotreba ultravioletnog svjetla u vidu recimo izlaganja solariju. Dakle, tu primate negdje oko 10 puta više svjetla, pa čak i 20 puta više svjetla nego što je to što ga primite u podne, recimo u sred ljeta. Dakle, u kratkom vremenskom razmaku ogromna količina svjetla. Ogromna količina svjetla u solariju djeluje na naše stanice koje proizvode pigment na način da ih oštećuje. Odlazak u solarij najgori je način pripreme kože. Najvećem riziku od melanoma izložene su osobe nakon 60. godina života i one osobe koje imaju svjetlu bijelu put, plave oči, svjetlost među i plavu boje kose i jako rijetku kosu. Zato je važno ne izlagati se suncu između 11 i 15 sati i treba se zaštititi zaštitnim faktorom. Kreme se nanose pola sata prije nego što izađemo na sunce u debelom sloju, tako da to bude vidljivo. I dopusti se pola sata da se krema upije u kožu i onda je to zaštitni faktor koji je deklariran na proizvodu. Preporučamo isto tako stavljanje krema nakon izlaska iz mora i otprilike svaka dva sata. Osim one zaštite koju je spomenula doktorica Pujzina Ivić, tamne jarke boje odjeće upijaju više UV zraka od svjetlih nijansi i zato se preporučuju za nošenje kao prava zaštita od sunca. Struka ističe kako trebamo biti umjereni u svemu, jer priroda nam je dala prirodnu kožu i prirodne nokte, zato nije potrebno izlagati se ultravioletnom svjetlu, jer je prirodno ipak najbolje. U Galeriji umjetnina u Splitu danas je predstavljena knjiga Zoraide Demori Staničić pod nazivom Javni kultovi ikona u Dalmaciji. To je prva knjiga o ovoj temi objavljena u Hrvatskoj. U njoj je na znanstveno utemeljen način obrađen bogati korpus ikona nastalih od 13. do 19. stoljeća, a ujedno protumačena uloga ikona u vjerskom i kulturnom životu Dalmacije. Opće je poznata stvar da su od samog početka kršćanstva tu vjeru pratile ikone, svete slike. I dok se danas sve više vežu za istočne crkve, koje su zadržale tradiciju ikona, izgleda da je i u katoličkom svijetu tako. Doktorica znanosti Zoraida de Mori Staničić objasnila je značenje ikona za katolički svijet. Ono je ikona u katoličkim crkvama i one su doista čak i štovanije od nekakvih drugih kultova. To je utjecaj naravno povezivanja sa davnim, danas gotovo zaboravljenim počecima kršćanstva kada su se ikone javile i uvijek ih zapravo prati nekakva misteriozna priča. U knjizi se nalazi raspon od čak 7 stoljeća ikona na prostoru Dalmacije. Iako su motivi ostali isti, religiozni, mijenjao se stil od stoljeća do stoljeća, od razdoblja do razdoblja. U 12. stoljeću su ikone slikane na način kako se općenito slikalo u 12. stoljeću, da li na istoku, u bizantskom slikarstvu ili na zapadu. Dalmacija ima tu odrednicu geografsku koja čini mjestom spajanja različitih utjecaja između istoka i zapada. Dakle, one su vrlo, kako bi rekla, schematične, znakovite, linearne, krute. A onda su naravno od 12. i 13. stoljeća prolazili onaj stilski put klasični, jel, kako se uči u povijesti umjetnosti, od gotičke dekorativnosti, renesansne jednostavnosti do barokne kičenosti.
Od Budve, koja se danas nalazi u Crnoj Gori, preko dalmatinskih otoka i gradova, pa sve do Trsata, dijela današnje Rijeke, prostiralo se područje koje obiluje ikonama Bogorodice. Najviše materijala zapravo imaju velike gradovi, dakle Split, Zadar i otok Hvar koji... Posebno je naglašena važnost Hvara na kojemu postoji veliki broj ikona koje su donešene iz Venecije. Venetačka republika na neki način odabrala jedno specifično mjesto u samoj Hvarskoj luci gdje je pod njezinom državnom zaštitom podignut Franjevački samostan. U tom Franjevačkom samostanu je dakle bila bolnica za mornare, u tom Franjevačkom samostanu se flota opskrbljivala vodom, dakle galije bi stale i punile vodu u bačve ili već nekakve spremnike i tu su doista na oltar stavili jednu prelijepu ikonu za koju čak postoji nekakve legende da ju je poklonio kapetan Kulfa. Više od 30 godina doktorica znanosti Zoraida de Mori Staničić obilazila je Dalmaciju tragajući za ikonama, pa doktor znanosti Joško Belamarić kaže kako je to njezino životno djelo. U Hrvatskoj ima više od 6000 slika koje su i danas u funkciji, a nema crkve koja nije pod zaštitom Bogorodice. Ipak, glavni centri bili su oni između Budve i Trsata. Ona prati dakle rast fenomena ikone tu negdje od 1200. od jedne velike procesionalne ikone dole u Budvi koja je nekoć zapravo bila integralni dio te povijesne Dalmacije, danas nam izgleda kao neki drugi svijet, ali proučava naravno cijelu skupinu ikona, jednu obitelj ikona ako hoćete, u Zadru, u Šibeniku, u Trogiru, u Splitu, Korčuli, jeli, i skroz gore do recimo fenomena Trsatske Bogorodice koja je vjerojatno najvažnije, jeli, uopće kultno žarište, jeli, u štovanju Marijinog kulta. Hvala lijepo. Hvala vam. Samo molim vas sve prezimiti. Doktorica znanosti Zoraida de Mori Staničić je stvorila nešto što će ostati trajni radni instrument za sve buduće povjesničare umjetnosti koji će se baviti fenomenom ikona. Kandidat HDZ-a za gradonačelnika Splita Andro Krstulović Opara najavio je osnivanje Muzeja Domovinskog rata u Splitu, čiji će dio biti smješten u Mletačkoj kuli na Splitskoj rivi, a ministar obrane i potpredsjednik vlade Damir Krstičević je rekao kako će državne ustanove poduprijeti uspostavu takvog muzeja u Splitu. Uoči drugog kruga lokalnih izbora za gradonačelnika Splita, na kojem će se sučeliti sa Željkom Kerumom, HDZ-ov Andro Krstulović Opara, zajedno je s ministrom obrane i potpredsjednikom vlade Damirom Krstičevićem rekao kako će se u Splitu uskoro otvoriti Muzej Domovinskog rata. Naš grad nema dostojni spomen za najsjajniji dio hrvatske povijesti, splitske povijesti. Na heroje Domovinskog rata i na našu pobjedu u Domovinskom ratu. Ja to ne mogu dopustiti. I zahvaljujem se svim ljudima, ministru, dragim prijateljima i svima onima koji su donirali vrijedne artefakte, vrijedna svjedočanstva naše herojske pobjede i koji su dali dakle dio sebe u taj muzej kojega ćemo vrlo skoro osnovati. Damir Krstičević je rekao da zbog svega što je Dalmacija prošla u ratu, taj muzej je Splitu potreban. Da nam je potrebno danas, 26 godina, jedan podsjetnik na taj dan, na te dane, i evo meni je drago da se ima ova inicijativa. Za razliku od lutanja posljednjih 20 godina, Opara je vrhunski muzealac koji bi znao kako dobro odraditi takav posao. Most na nedovršenom mostu. Kratki je sažetak današnje preskonferencije koju je održao kandidat Mosta za splitsko-dalmatinskog župana Miro Bulj na lokaciji Ravča, odakle najavljuje ponovno pokretanje izgradnje tog važnog infrastrukturnog projekta. Tunel Ravča-Drvenik prioritetni je projekt za kojeg se zalaže Mostov kandidat za splitsko-dalmatinskog župana Miro Bulj. Na licu mjesta založio se za projekt koji bi otok Hvar i južni dio naše županije brzo i efikasno spojio s autocestom. Taj projekt potvrdili su načelnici i gradonačelnici 20 županijskih općina. Danas je prošlo 8 godina
U to vrijeme predzborne kampanje su obećali značaj, nacionalni značaj ovoga projekta Ravča-Drvenik, cesta. Pa pogledajte šta imamo. Imamo samo rupu ispred sebe gdje ne daj Bože da putnik ne ide odan koji ne zna, jedino može izgubiti glavu. Činjenica da ovaj značajan projekat koji je obećao Bebić, tadašnji predsjednik Sabora, i HDZ-ova, tada vrime Sanadera, ekipa, koja je u biti taj novac očito usmjerila prema, kao u Fimi Mediji, sebi u džep, jer gdje je taj novac koji je nastao. I ovaj projekat, najznačajniji za ovo područje, kao, kako za priobalje i luku, kao za Split, kao za Vrgorac, za cijelu Dalmatinsku Zagoru, a poglavito za naše otočane, gdje dobijamo nove sadržaje za turizam. Upravo na mjestu gdje je 2009. godine postavljen kamen temeljac ovog projekta i potom izgrađeno 10 metara mosta koji ne vodi nigdje, Miro Bulj, ako postane župan, želi graditi tunel koji će spojiti Makarsku rivijeru i otok Hvar s autocestom i donijeti procvat ovome kraju. Nakon uspješnih sportaša iz makarskih škola koji su prošlog tjedna nagrađeni za svoja sportska postignuća, na red su došli učenici koji su ostvarili zapažene rezultate na ostalim školskim natjecanjima. Grad Makarska upriličio je primanje i nagrađivanje najuspješnijih učenika koji su ostvarili uspjehe na državnim i županijskim natjecanjima. Gradska vijećnica, prepuna mladih učenika, njihovih profesora i mentora, svjedočila je ovom svečanom činu na kojem su gradonačelnik Tonči Bilić, dogradonačelnik Miroslav Družjanić i pročelnik za društvene djelatnosti Dražen Kuzmanić uputili riječi zahvale za sve postignute rezultate u protekloj godini. Pred ponosnim roditeljima, profesorima i brojnim novinarima, učenicima osnovne škole oca Petra Perice, osnovne škole Stjepana Ivičevića i srednje škole Frandrije Kačića Miošića, predstavnici gradske vlasti uručili su nagrade i priznanja koja će sigurno predstavljati motiv za daljnji rad i nastavak ostvarivanja izvrsnih rezultata u predstojećim godinama. Među brojnim nagrađenim učenicama našla se i Klara Andrijašević, koja je postigla povijesni rezultat prvim mjestom na pojedinačnom prvenstvu za mlađe juniore i juniorke u trčanju na 3000 metara. Počela sam trenirati prije 2,5 mjeseca kod trenera Stjepa Vodanovića, koji me trenirao svaki dan redovito i su najbolje pripreme radio. Prije pola godine sam operirala rame, a prije toga sam trenirala rukomet i bilo je teško vratiti se u sport općenito. Dobiti ovakav rezultat je stvarno bilo vrhunski, a nadam se da će dogodine biti i puno lakše, što se tiče neće biti ni ozljeda, nadamo se, i možemo ciljati na veće rezultate. Želim reći hvala profesorici Dijani Matinčević, ona mi je puno pomogla i puno smo se pripremali s njome. Mislim da hoću, to je nešto što ja jako volim, pa ću vjerojatno to i studirati poslije. Svima najprvo čestitam, trebalo je puno truda svima nama za ovo, dakle trebalo je tjedni učenja. Ovo mi nije prva već nagrada, nego već sam bila u sedmome. Htio bih se posebno zahvaliti svojim mentorima, profesorici Gordini Tomić i profesorici Željki Turić. Evo, lani sam isto plasirao se, znači, na državno natjecanje iz matematike, sam postigao prvo mjesto. I evo, zadovoljan sam uspjesima, posao sam ponosan, evo, na svoje kolege i evo, nadam se da ćemo tako i dogodine nastaviti. Najveća hvala ide našim mentorima, Dijani Martinčević i Željki Tulić, koji su nas poticali u našem radu i koji su nam pomogli, naravno, da usavršimo naše sposobnosti, i nadam se da će u buduće isto biti tako. U spomen na ovaj svečani dan, predstavnici vlasti i nagrađeni učenici za sam su kraj ovog prijema napravili i zajedničku fotografiju. U Solinu je danas održana manifestacija pod nazivom Mašta bez granica. Teatrin gradske knjižnice Solin bio je ispunjen do posljednjeg mjesta. Manifestaciju su osmislile i pokrenule učiteljice osnovne škole Kraljice Jelene, područne škole Kučine, Julija Milatić, Jelena Kelava, Maja Pletikosić i voditeljice područne škole Nives Bogdan. Manifestacija Mašta bez granica, koja je zamišljena kao druženje djece solinskih vrtića sa učenicima osnovne škole Kraljice Jelene iz područne škole Kučine, i kao i prošle godine i ove godine imali smo jako zanimljivu gošću. Gošća je bila Mija Sesartić, o njoj ne treba puno govoriti, svima nam je poznata, a prije svega djeci jako zanimljiva gošća.
Pripreme su trajale intenzivno zadnja 3-4 tjedna, a prikazale smo zapravo rad kroz cijelu školsku godinu. Manifestacija je zamišljena kao projekt oživljavanja prošlosti, ali i uključivanja solinskih mališana u život lokalne zajednice. A ove godine organizatori su pozvali u goste Miju Sesartić, poznatu solinsku novinarku, spisateljicu, dugogodišnju članicu Kuda Salona i jednu od osnivačica plesne udruge Solinski bubamarci. Posebna mi je čast što sam sudjelovala na ovoj manifestaciji, što su me učiteljice iz Kućina pozvale. Vidjela sam kako djeca čuvaju našu baštinu. Ja sam malo pričala o igrama, kako su se igrale njihove bake, dido, uostalom kao sam se i sama i ja igrala u Solinu kad nije bilo puno igračaka ni mobitela. Oduševljena sam kako djeca recitiraju, kako recitiraju Čakavicu, kako plešu, pjevaju i govore o svojim kućinama i našem Solinu. I drago mi je bila bi zapravo sretna da to i dalje nastave sa kolina na kolino, kao što kaže jedna od tih pjesama. Mija je mališanima pročitala ulomke iz svoje knjige, kroz koje ih je upoznala s nekim starim zaboravljenim igrama iz vremena njihovih baka i djedova. Ja i moj razred smo prezentirali bajku Mosorska vila. Baš mi se svidjelo kako je sve to ispalo. Malo je bilo treme, ali je prošlo kada smo se sve organizirali. Pridružili su nam se vrtićani i teta Mija koja je bila naša gošća i sve ukupno je bilo jako super. Vam se manifestacija svidjela zato što smo dočekali puno gosta i tetu Miju i ja sam u bajci bio pastir, jedan od glavnih uloga i tada. Pa danas nam se na manifestaciji pridružila Mija Sesartić, pričala nam je kako su se djeca nekoć u prošlosti igrala, radili su, pleli su lutkicama haljine, igrali su školice, skrivali su svoja blaga i to je potpuno različito od doba kada se danas djeca igraju, više vremena provode na mobitelu nego u prirodi, oko sebe i tako dalje. Uz učenike područne škole Kućine koji su recitirali na Čakavici, govorili su poeziju pjesnika Tonča Petrasova Marovića te izveli igrokaz Bajka o morskoj vili. U programu su sudjelovali i polaznici dječjih vrtića Pauni Škrinjica koji su svoje točke obojili daškom prošlih vremena i notom prijateljstva, glavnim obilježjima ove simpatične i poučne manifestacije. Iako je Split prije 3 godine ostao bez zoološkog vrta, postoji još jedno mjesto u Splitu gdje divlje životinje, u ovom slučaju ptice, možemo promatrati izbliza i gdje slobodno borave. A to su gripe gdje su se udomaćili paunovi. Na prostoru splitskih gripa, pod nostarem letačke tvrđave, paunovi su postali uobičajena pojava. Već godinama neometano žive na tom području, a njima najviše ostaju zapanjeni turisti kojima je neobično vidjeti ta stvorenja kako žive potpuno neometano i slobodno u urbanom dijelu grada. Ipak, posljednjih dana kruže priče kako je suživot ljudi s paunovima postao neizdrživ. Pojedini građani tog područja žale se na više stvari. Paunovi navodno konstantno oštećuju automobile, od njihova kreštanja nema sna, dok su ulice pune njihova izmeta. Pa su se obratili pojedinim medijima za pomoć u rješavanju tog problema, ali izgleda da priča ima i drugu stranu. Susreli smo jednu gospođu koja se brine o paunovima, ali nije bila raspoložena za izjavu. Rekla nam je kako su zapravo iznijete laži, prvo oko broja paunova, jer po njezinoj konstataciji paunova na tom području nema 50-ak, nego oko 30. Druga stvar je ta što, barem po njezinoj priči, paunovi ne proizvode tako glasne zvukove, a rekla je kako više nema nijedne žive jedinke koja je donešena na tvrđavu u doba bivše države, ali da su se pojedine ženke znale vratiti na izvorno mjesto dolaska kako bi položile jaja. Paunove na splitske gripe donijela Jugoslavenska narodna armija, koja u doba bivše države bila stacionirana u vojarni koja se nalazila u sklopu tvrđave gripe. Nakon pada vojarne i odlaska JNA, paunovi su se počeli nekontrolirano razmnožavati. Uz to, stvrđave su sišli u okolne ulice te su tako nastavili živjeti s ljudima koji su im donosili hranu i vodu.
Kako će se ova priča rasplesti još nije poznato, kao ni sudbina Paunova koji su svoj mir pronašli podno stare tvrđave Gripe. Grad Supetar dobiva dva nova dječja igrališta u naseljima Mirca i Splitska. U tijeku su radovi na izgradnji igrališta koji bi trebali biti završeni krajem lipnja ove godine. Vrijednost ovih radova penje se preko pola milijuna kuna. Nova i ograđena dječja igrališta po najsuvremenijim stručnim standardima i licencama u naselju Mirca i Splitska dobit će Supetrani. Za razliku od ostatka Hrvatske, Supetrani imaju male slatke brige. Broj novorođene djece u Supetru u stalnom je porastu, čemu u prilog govori činjenica koliko su ovi projekti prijeko potrebni za budućnost bračke djece. Nakon što smo napravili dječje igralište u vrtiću Mrvica, to je bio projekt od milijun kuna, kad smo stvarno sagradili novo suvremeno igralište, taka ista dva projekta smo pokrenuli u Splitskoj, upravo su u tijeku radovi, projekt 600.000 kuna, to će biti prvo igralište u Splitsku i koje je realizirano na zahtjev mnogobrojnih mama i djece u Splitskoj. Pored dječjeg igrališta u naselju Splitska, koje je financirano isključivo iz proračuna grada Supetra, kompletno uređenje dječjeg igrališta što Mircima, investicija je vrijedna više od 380.000 kuna, a 40% sredstava financirano je od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Jedno i drugo igralište, kazala je gradonačelnica Supetra Ivana Marković, od velike važnosti budući da je grad Supetar treći grad u Hrvatskoj po izdvajanju za predškolski odgoj i drugi grad po izdvajanju za sport. Ukupno smo samo u Supetar upisali 160 djece, ima još naše djece u Nerežišća, negdje oko 180 djece do 7 godina i imamo, mislim, u osnovnoj školi do 8. razreda još nekih 400 i nešto djece. Supetar, za razliku od drugih gradova na otocima, bilježi pozitivan trend u rođenju djece i ukupnom broju stanovnika. Stoga ne treba ni govoriti koliko su važna ovakva ulaganja u dječja igrališta i druga slična ulaganja, jer budućnost je u djeci i mladi, a ulaganja u njih i nova radna mjesta su jamac i odličan poticaj da mlade obitelji i ostanu živjeti na otoku. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme vijesti. Zračna luka Split ove godine sve bliže brojci od 3 milijuna putnika. U Splitsko-dalmatinskoj županiji svečano potpisani ugovori iz Interreg programa Hrvatska BiH Crna Gora 2014. do 2020. Raste broj oboljelih od melanoma, zaštitite kožu od izlaganja suncu. U Galeriji umjetnina u Splitu predstavljena knjiga Zoraide Demori Staničić, javni kultovi ikona u Dalmaciji. Toliko u današnjim vijestima. Ostanite s nama i u nastavku. Lijep pozdrav!